Hrvatske stranke prava danas je došlo u Škabrnju, gdje smo položili vijenac i zapalili svijeće za žrtve koje su poginule od zločinačke ruke, od četničke ruke, 18.11.1991. godine. Na današnji dan je pao i naš hrvatski Vukovar. Autor toga Hrvatska stranka prava ovom prilikom želi upoznati hrvatsku javnost da u napadu na Vukovar, u napadu na Škabrnju, je sudjelovao zločinac Vasilije Vidović, koji danas živi u Zemunu. On je bio osobni tjelohranitelj Vučića i Šešelja. On je bio zapovjednik napada na Škabrnju, u kojoj se dogodio pokolj, 84 žrtve, od toga 26 branitelja, 58 civila. Hrvatsko pravosuđe do današnjeg dana nije pokrenulo procesuiranje i sudski progon Vasilije Vidovića, koji bezbrižno živi u Zemunu kraj Beograda. Žalosno je da hrvatsko pravosuđe prema takvim zločincima i zločincu nije pokrenulo, a istodobno u Hrvatskoj se vrši progon hrvatskih branitelja i dan danas u 2017. godini, i kao što znamo, evo, zadnja žrtva nam je naš Tomislav Merčak. Ovom prilikom pozivam predsjednicu Hrvatske države i hrvatsku vlast da hrvatskog branitelja, dragovoljca koji je stvarao hrvatsku državu, Tomislava Merčepa, abolira i oslobodi iz hrvatskog zatvora, kao što su abolirani mnogi zločinci koji su počinili zločine i u Škabrnju, i u Dubrovniku, i u Zadru, a posebno Vukovar. Autohtona Hrvatska stranka prava će se i dalje boriti za naš pozdrav za dom spremni, borit ćemo se za Domovinski rat, borit ćemo se za Hrvatsku. Nećemo pristati na nikakve zabrane koje se žele nametnuti u veljači druge godine, već nećemo takve zabrane priznati. Mi smo se 1991. godine borili za demokratsku Hrvatsku, borili smo se s našim pozdravima, i s tim pozdravima koji su u našim srcima, a to je pozdrav za dom spremni ili Hrvatska Hrvatom, nikad nećemo odustati. Znači, spremni smo biti i žrtve, spremni smo, ako treba, se boriti do zadnje kapi krvi protiv onih koji su podržavali Jugoslaviju, koji su podržavali veliku srpsku agresiju u Hrvatskoj, a danas pokušavaju uz pomoć vladajuće stranke donesti takve zakone. Znači, autohtona Hrvatska stranka prava ponovno na kraju upozorava da je jedan od najvećih zločinaca u Škabrnji, Vasilije Vidović, živ, slobodan, da hrvatsko pravosuđe protiv njega nije pokrenulo progon. Zašto, pitamo hrvatsko pravosuđe?